Vanjska kuhinja je uvijek izložena svim vremenskim neprilikama i prilikama, tako da je i možda najprljaviji dio dvorišta. Danas za čišćenje ovog dijela sudopera i svuda okolo ću koristiti i jedno i drugo, dakle i odmašćivač i kamenac. S ovim ćemo našpricati pipu, a ovime sudoper i sve okolo. Moj savjet je da prvo našpricate sa odmašćivačem sve masne površine, a tek onda sa sredstvom za kamenac, zato što kamenac treba stajati svega minutu, a ovaj 2-3 do maksimum 5. Evo, ovo sad tek malo nek stoji. Sad ćemo našpricati kamenac. Ostaviti minutu, doslovce. Ciljajte ovdje gdje ima najviše kamenca. Dakle, doslovno minutu i onda sve ispiramo. Ove kamene površine najbolje upotrijebiti žicu. Evo, ko nova. Pogledaj ovo, najbolji proizvod ikad.